završio još jedan sastanak vladajuće koalicije kojeg održavamo redovito utorkom svakog tjedna. Današnja središnja tema našeg sastanka bila je energetska situacija, stanje s energentima, intervencije koje vlada kroz paket gospodarskih mjera je donijela za smanjenje udara rasta cijene energenata na svjetskom tržištu na hrvatsko društvo, prije svega na kućanstva, a jasno i na poduzetnike. I u tom smislu mislim da vas je i ministar Ćorić upoznao sa raspravom, ali ono što smo na kraju zaključili svakako da ćemo u idućih 15-20 dana ponovno tome raspravljati, a premijer je zadužio resorne ministre da i Hrvatsku elektroprivredu da u okviru današnje rasprave na temelju same rasprave utvrdimo kako i na koji način još napraviti jedan eventualni iskorak kad je u pitanju cijena prije svega električne struje. Nadalje, predsjednik nas je upoznao sa prošlotjednim održanim sastankom Europskog vijeća, upoznao nas je sa mjerama i planovima Europskog vijeća, kojim se planovima nastoji Europsku uniju, članice Europske unije, učiniti što manje ovisne ili potpuno neovisne o ruskim energentima. Upoznao nas je jasno i sa svim drugim aspektima i posljedicama agresije na Ukrajinu, ruske agresije na Ukrajinu. Riječ je jasno bilo i o poziciji izbjeglica, o izbjeglicama, na što je dodatno još i potpredsjednik Božinović govorio o trenutnoj situaciji. Danas je u Hrvatskoj negdje oko 10.000 izbjeglica i sa odlukom vlade od prošlog tjedna u kojima su propisani kriteriji za nadoknadu sredstava domaćinstvima koji će udomiti izbjeglice koji dolaze iz Ukrajine. Jasno bile riječi o strateškom kompasu, još jednom smo razgovarali o svim aspektima strateškog kompasa i njegovom nadogradnjom kroz nastavak pregovora oko izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini. I kao što sam rekao, dakle, bile riječi još i o radu Hrvatskog sabora. Ovaj tjedan i idući tjedan, kao što znate, idući tjedan u petak završava 10. sjednica Hrvatskog sabora. Ostalo nam je još nekoliko tema za raspraviti. Jedna od tema koju ćemo raspraviti idući tjedan, a koja tema je sutra na sastanku Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav, a odnosi se na nastavak procesa referenduma kojega su inicirale dvije građanske inicijative. Odlučujemo zajedno i Dosta je stožerokracije. Sutra je rasprava o tome na Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav, nakon čega će jasno po zaključku kojega će Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav predložiti, o tome će se raspraviti idući tjedan u Hrvatskom saboru. Evo, to su uglavnom teme koje smo danas na sjednici vladajuće koalicije raspravili.